Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Zdrav grada, zdravog duha. Naša večerašnja gošća je Tena Ercek, psihologinja u dječjim vrtićima Konavle. Dobro večer i dobro nam došli. Pa, hvala vam na pozivu još jednom. Nije ovo prvi put da se družimo u studiju Dubrovačke televizije. Tema nekako današnjeg našeg razgovora bit će zasigurno djeca, igra, igračke. Mm-hmm. Ili možemo tako nekako za sami početak onda definirati što je to dječja igra? Pa ja kad bi govorila o nekim definicijama dječje igre, nezahvalno je to svesti možda na dva, tri pojma, ali ako bih morala definirati, onda bih rekla da je to neka temeljna aktivnost djetinjstva. Možda su i neki roditelji odrasli čuli da je to najvažniji posao djece. I zaista bi to tako i trebalo biti. Dijete predškolske dobi bi trebalo najviše vremena provoditi u slobodnoj igri, jer igra je zapravo nešto što proizlazi iz unutarnje potrebe čovjeka, odnosno malog bića djeteta. I kroz samu igru dijete istražuje o sebi, istražuje o svijetu u kojem živi, uči o sebi, uči o drugima, razvija svoje samopouzdanje, naravno to želimo da razvija svoje samopouzdanje, ono, propitkuje neke stvarnosti, nestvarnosti i općenito. Razvija se u svim područjima razvoja. Rekli smo da je za razvoj iznimno bitna igra. Postoje različite vrste igra. Jesu li se one tijekom godina nešto mijenjale? Kako se vama danas čini ovo, s obzirom i da radite s onim najmlađima? Pa, evo, onda bih se ja više definirala upravo na te najmlađe, jer to je ono nešto što ja vidim i svakodnevno i kad radim i individualnom radu s djecom, vidim kako ta igra nekako, u kojem smjeru ide. Da, različiti su stilovi igre, imamo djecu koja su samo po sebi, po prirodi razigranija i možda će se više uključivati u aktivnosti koje se nama odraslima i čine kao igra, dok će se druga djeca igrati na svoj način i možda mi sa strane ćemo reći pa ovo se dijete ne igra, ali zapravo na svoj način i to se dijete igra i dobiva iz igre ono što mu je potrebno. Imamo djece koje se preferiraju igrati sami, netko će se više igrati u skupini, netko više voli graditi od kocaka svašta, netko više voli glumiti mamu, tatu, doktoricu, učiteljicu, odgojiteljicu. Znači, svi ti stilovi su ok, dokle god dijete uživa u tome i dokle god zapravo su dobrobiti te igre za samo dijete. Je li došlo do promjena u razvoju igre u smislu načina igre? Sigurno da jest. Jer društvo se mijenja, igračke se mijenjaju, zahtjevi od djece se mijenjaju, način na koji se mi ophodimo s djecom se mijenja. Prije su dosta češće djeca bila prepuštena sama sebi, ne mislim u nekom negativnom kontekstu, nego evo, ovo je tvoje vrijeme i ti se igraj. Dok danas imamo možda češće situacije gdje ono, dijete će doći, tete ili mama, meni je dosadno, ono, zabavi me, daj mi nešto, daj mi gotovu igračku. Tako da, što u tom trenutku, recimo? Pa u tom trenutku definitivno treba podržati djetetovu inicijativu da nas je pitalo za nešto i kada smo u mogućnosti prihvatiti tu inicijativu. Ali onda s druge strane ipak treba imati na umu da mi nismo tu, da u svakom trenutku se trudimo da njima nikad nije dosadno, da su uvijek zadovoljni i sretni, zato što na taj način mičemo prilike učenja. Jer to su te situacije kroz koje oni razvijaju svoju toleranciju na frustraciju, jer jednom će im se dogoditi puno veće frustracije pa se neće znati nositi s time. Isto tako, dosada je jedno stanje kroz koje djeca uče, gdje moraju sami smisliti, aha, ok, nemam ništa, što mogu sad napraviti od ovoga tu cvijeća ili kako se mogu zabaviti. Naravno, ako dijete ima poteškoća u razvoju igre pa im treba poticaj, dapače. Tu smo kao neki suigrači, suvoditelji, ali uvijek u igri bi trebali prepustiti vodstvo djetetu i ne ispravljati tu igru, jer često mi odrasli imamo tu tendenciju. Kada, na način? Pa, zna se dogoditi gdje mi, mislim, ja i sama, ono, nekad zaista moram se osvijestiti u tom pogledu. Kad dijete kaže, evo, ovo će mi biti lopta. Ono mi kažem, a nije to lopta, pa to je cvijeć. Aj, može ti ono biti lopta. Ne, ali ja želim da mi ovo bude lopta. Ili moja cesta ide ovako.
ono, nije ravna, da ne uskačemo i da kažemo ok, ajde, nećemo se igrati cesta, ajmo mi danas crtati. I neka djeca će reći ok, ajde, idem crtati jer mi je bitno da crtam s mamom, tatom. Ali neko će se osjećati ono, neshvaćeno, ali ja ne želim crtati. Ja zaista želim po sedmi put danas preskakati ovu loku tu. I to je nešto što, kažem, trebamo vrednovati, cijeniti njihovu inicijativu. To ne znači da ne trebamo paziti na sebe u smislu dođemo umorni s posla, teško nam je, taj dan nam je zaista bilo teško i dijete nas jedva dočeka i kaže ono, mama, ja se želim igrat s tobom, ono, daj se igraj sa mnom. Imamo pravo reći, znaš šta, sad mi stvarno treba. Odmora? Da. Igrat ćemo se poslije večera ili čak i sutra, stvarno mi je danas bio takav dan da mi treba, da se ja prvo doslovno legnem i treba mi tišina. Onda možemo. Znači, trebamo paziti na sebe, moramo biti mi dobro da bi bili dobro svoje djeci. Koliko je bitna ta iskrenost, znači i poštivanje tih nekih izgovorenih riječi koje roditelji upute svome djetetu. Znači, ako su obećali da će to biti sutra, da to stvarno bude sutra. Da, to je nešto što je ide u smjeru te dosljednosti koja je nešto što se propagira u roditeljstvu. Ma ne samo u roditeljstvu, mislim, i evo, mi imamo dogovor i jako je bitno da se držimo toga dogovora i da se ne držimo dogovora, nekome neće biti ugodna situacija. Djeci su njihovi roditelji najbitniji, onda idu svi ostali. I djeca zaista imaju povjerenje u svoje skrbnike, bili to roditelji ili bake, djedovi, tetke, svejedno. I oni zaista vjeruju u to kada im se nešto kaže, pogotovo što je dijete manje, oni doslovno shvaćaju te dogovore. Tako da nepoštivanje tih dogovora kod njih može izazvati različite reakcije. Naravno da se dogode nepredvidive situacije i nitko nije u 100% situacija onakav kakav želi biti i nekad se dogode zaista situacije na koje mi ne možemo utjecati i to je okej. Okay. I da dođe to sutra dan i nešto se zjalo. Vi dijete kaže, ali ti si mi rekla da ćemo se, ja znam, i oprosti. Stvarno si u pravu, ali evo, danas moramo ići kod tetke na, ne znam, na rođendan. Možemo se, ako želiš, 10 minuta igrati prije ulaska u auto. Evo, kao neku alternativu. Opet je važno da čujemo, da ne ignoriramo i da ne kažemo, daj, ajde Isuse, ono, još mi sad ti tu trebao. Ali da kažemo, da to jasno i glasno kažemo. Ono, vidim, jesam, zeznula sam, ali mi je ono bitno da ti znaš da sam te čula i da, evo, ispričavam se. I na taj način, na kraju krajeva, i oni uče od nas kako kasnije razgovara s nekim drugim. Rekli smo da su se zapravo igračke kroz vrijeme mijenjale. Koje igračke danas djecovi najmlađi koriste? Koje su dobre? Kako odabrati pravu igračku koja je prilagođena određenom uzrastu? Da, to je pitanje isto koje muči mnoge roditelje zato što smo bombardirani sa svih strana i, ne znam, promotivnim materijalima i reklamama koje govore ne, ovo igračku vaše dijete treba ići, ova je edukativna, ovo je, ne znam, crtić koji je za dijete od godine i pol dana koji će vam poticati intelektualni razvoj i tako. Teško je to odrediti, roditeljima odrediti u tim nekim situacijama što je zapravo jest kvalitetno. Ono što je zasigurno sigurno je da svaki roditelj želi najbolje svom djetetu i na kraju dana želi djetetu najbolje igračke. E sad, što je najbolja igračka? Ona ne mora biti najskuplja i najkričavija i sa najviše toga. Tako da treba uvijek imati na umu da igračka može biti ovaj stol i ovo cvijeće i rola od papira koje može biti dalekozor i ključevi koji mogu biti bilo što na što dijete asocira. Tako da tu se uvijek trebamo umiriti u smislu toga kad roditelji imaju grižnju savjesti, ali ja mu želim najbolje, a to najbolje je možda nekad i najskuplje, ne mora biti. Vi najbolju igračku možete pronaći u prirodi dok šetate od vrtića do kuće, vi možete to pronaći, dijete će to vjerojatno pronaći ispod vaše kauče, nekih pet papira koji nisu očišćeni možda od ne znam kad i od toga nešto složiti. Naravno da oni nekad vide od drugih super neke igračke, današnje igračke su često nabijene sa puno boja, puno zvukova i time su privlačna djeci. Ali ono što, kad se vratimo nekako u prošlost, one bazične drvene kocke od kojih dijete može napraviti šta god hoće, je nešto što zaista daje ono mašti na volju. Tako da, evo, tu treba imati na umu da ne mora najskuplje, najekskluzivnije biti najbolje.
Je li vam se nekako čini zapravo da su djeca danas počele sve manje i manje maštati sama, nekako sa svojim rukama stvarati i raditi? Pa evo, ja, moje radno iskustvo nije sad toliko dugo, ali kada razgovaram sa kolegama koji duže rade i kada se čitaju neka istraživanja prije i sad, postoji određeni pad u načinu igre kakav je prije bio. Današnja djeca se igraju, samo na drugačiji način. Njihove igre nekad uključuju video igrice, igre na tabletima, na mobitelima. I sada, mislim, ja sam prva ta koja ide u struju onih stručnjaka koji će reći, ajmo izbjegavati ekrane do godinu i po dvije. Nema nekih velikih edukativnih igračaka elektronskih. Ali nakon te dobi, u redu je, mislim, i na kraju krajeva živimo u digitalnom svijetu gdje su sve oko nas ekrani, pa ako već se koriste, ajmo ih koristiti onda na pravilan način. Tako da djeca današnja više su možda u tom smjeru otišla, pa utoliko možda se manje bave igračkama, onim klasičnim igračkama. Ja osobno u svom radu sam primijetila da djeca imaju, ne bih rekla poteškoća, nego da njihova mašta nije možda toliko razvijena kada se igraju sa klasičnim igračkama tipa lutka, auto, kocke, zato što su kroz sadržaj koji dobivaju kroz ekrane navikli na nešto sve super, brzo, brza izmjena podražaja, puno boja, puno svjetla, puno zvukova, i onda kad to prestane, oni se okrenu, njima je dosadno. Naravno da je dosadno jer ništa ne zvuči, i dosadno je kad ta beba sama ide u tu trgovinu. Ali ono što, mislim, vidimo i kroz i vrtićki rad, da oni to vole, da zapravo kad su u toj prilici da se igraju u toj trgovini i da su te konobarice i voditelji restorana i kupci, da oni zapravo jako se dobro snađu. Ako im treba poticaj, poticaj će im biti odrasla osoba, ali zapravo svi imaju nekako mogućnosti da ostvare taj svoj dio. Koliko su djeca danas povezana sa prirodom? Koliko su povezana? Pa tu zasigurno manje nego prije, jer ono što nekako statistika pokazuje da djeca se manje i borave vani. I to je nešto što današnji način života možda i onemogućava djeci u kućnom okruženju. I zato nekako mi, barem u predškolskoj ustanovi, zaista naglasak pokušavamo staviti na pokret kao bazu neke igre i da taj pokret što je moguće više bude vani. Kroz šetnju, kroz boravak na terasama, na igralištima i nekako poticanje tih igara. Sve igre koje su zapravo u zatvorenom okruženju se mogu replicirati i u otvorenom okruženju, a na taj način zapravo djeci omogućavamo taj nužan boravak na svježem zraku, i na kraju krajeva nudimo im i te dodatne načine istraživanja okoline. Je li postoji neke igračke koje se ne bi trebale koristiti u ovoj predškolskoj dobi? Pa evo, kad bih mogla, ne bih ništa rekla 100% ne ili 100% da, zato što zaista je individualno kod djece. Često se možda roditelji pitaju, ono, u vrtićima je zabranjen, mislim zabranjen, nije preporuka nošenja nekih, ajmo reći, igračaka u obliku oružja, zato što zaista u vrtićkom okruženju to zna biti zaista opasno. Sigurnost je uvijek na prvom mjestu. Ako vi imate 10 djece koje su došli s mačevima i pištoljima i sad se oni love po skupini, netko će biti ugrožen vrlo brzo. I tu ne mislim kroz igru. Ali u nekom individualnom radu ili jedan na jedan, da, pa će ja kad radim individualno, primjenjujući vještine terapije igrom usmjerene na dijete, moj asortiman igračaka je čak i više u tom smjeru. Ja imam noževe, mačeve, pištolje, uže, maske, štitove. Zato što dokle god je igra sigurna za svakog pojedinca, za mene i za to dijete, dokle god mi poštujemo granice koje postavi ova druga osoba, to je sve ok. Da, pa će, kroz tu igru, ne bih nazvala agresivna, nego tjelesna igra, zapravo je to jako dobar ispušni ventil za dijete koje ima tu potrebu da ta neka nakupljena energija, emocionalna ili tjelesna, izađe van. A osim toga, i kroz takve igre dijete uče o granicama. Ok, možemo se mačevati, ali ako ja kažem stop, to znači da stajemo. To me boli, znači ok mi je da me lupaš tu, nije mi ok da me lupaš tu.
Znači, ta igra tjelesna isto može biti sigurna, dokle god se poštuje granica. I to se kaže, može više kad je manji broj djece. Ako vi imate puno djece, jedan krene trčat, zato to nije preporuka za vrtićku dob. A ono nešto što bih ja možda ne bi zabranila, jer ima se i svoje prednosti, ali što je dijete manje, možda manje izbjegavati ove igre, da dijete samo pasivno gleda nešto, možda nešto klikne na to, jer bi zaista nekako naglasak trebao biti na toj aktivnosti, motoričkoj aktivnosti, nekad je to crtanje pa je fina motorika, ali da je dijete angažirano na više razine. I kad se kod motorike, je li vam se čini danas da zapravo pamam novih tehnologija, mobitela, kompjutera, da se upravo ta motorika izgubila? Pa to u vrtićkom tom nekom okruženju još mi imamo ipak naglasak na toj gruboj motorici i oni jesu u pokretu. Tako da u vrtićkom okruženju ima naznaka da oni možda imaju u odnosu na prije manje razvijene te motoričke vještine, ali ono s druge strane, evo recimo ta fina motorika je možda razvijenija, barem što se tiče tipkanja na mobitel i scrollanja sa mobitelom. Ali onda, da, evo kad pričam sa učiteljicama, sve više djece koje imaju poteškoće sa pravilnim držanjem te olovke, ne samo sa držanjem, nego sa pravilnim pritiskom, da zna koliko smije pritisniti u papir da se on ne podere, a da ostane trag, da ide od gore do dolje, od lijeva prema desno. Tako da, evo, možda su to neki naznake da postoje neka, ne bih rekla odstupanja, ali možda manje razvijene motoričke vještine. Kad ste rekli za pisanje, naravno i to se može popraviti ukoliko se vrijeme uoči da dijete ima možda s time problem. Naravno. I tu ne bi trebalo čekati do same godine prije polaska u osnovnu školu. Često je to možda nekako očekivanje da se dijete priprema, barem u vrtićkom okruženju, za polazak u osnovnu školu u godini dana prije polaska, znači u šestoj godini. Dijete se priprema za polazak u osnovnu školu od kad je ono upisano u vrtić, da li je to s godinu dana, dvije, tri, pet ili šest. Zato što sve aktivnosti, a baza bi trebala biti igra, dijete priprema za osnovnu školu. Dijete kada slaže, ne znam, čovječe ne ljuti se ili stavlja ometaljke, na kraju krajeva i time razvija finu motoriku koja će mu biti potrebna za to pisanje. Druga je stvar, ako dijete se ispostavi da ima poteškoća što se tiče pisanja, pa je riječ o nekim poremećima, to je nešto što će onda stručnjak će se time baviti, dijagnosticirati. Ali ove neke stvari sve su popravljive. Ako dijete na kraju krajeva i nema toliki interes. Imamo djece koja do 6,5 godina, ono ljeto prije polaska u školu, jednostavno ne želi ispunjavati radne listove i to je okej. Je li treba tu djecu onda forsirati ili? Djecu bi trebalo, ne bih rekla forsirati, ali oni su u toj dobi kada bi trebali moći se i samo regulirati, odnosno imati kontrolu nad svojim tijelom da i kad nešto ne žele, da ipak mogu odraditi 15-20 minuta. Znači, u vrtićkom okruženju niko neće dijete natjerati pa reći, e sad ćeš mi rješavati radne listove 20 minuta. Dijete će biti poticano, ali ako ono isključivo odbija, nitko neće dijete natjerati. Ali bi i vrtićko okruženje i obiteljsko okruženje trebalo ići u smjeru toga da se od djeteta ipak zahtjeva da završi započetu aktivnost. Jer je to nešto što će morati biti ostvarivo u školskom okruženju. 4 puta po 45 minuta ili 5 puta. Tako da utoliko bi mi trebali djecu gurati u smjeru da ipak i neke aktivnosti koje im nisu od interesa mogu odraditi. Sa 5-6 godina bi mogli ustrajati u jednoj aktivnosti 15-20 minuta i to u aktivnostima koje ne žele. Ne mislim igranje nogomete i ne znam, gledanje crtića, to mogu satima, sigurno. Tako je, ono što je bitno i ta upornost, zapravo ono što ste rekli, iako možda dijete nekad nešto ne želi za njegovu dobrobit, nekad se i treba malo potruditi, pa onda na kraju rezultati vjerovatno budu puno bolji. Da, slažem se. Hvala vam puno. Sada ćemo napraviti jedan kratki predah, onda ćemo nastaviti naš razgovor. Poštovani gledatelji, ostanite uz program Dubrovačke televizije. Brzo smo opet zajedno.
Poštovani gledatelji, mi nastavljamo našu emisiju Zdrav grad, zdravog duha. S nama je večeras Tena Ercek, psihologinja u dječjim vrtićima Konavle. Još jednom dobro večer, dobro nam došli. U uvodnom dijelu smo rekli da zapravo za djecu je vrlo bitna igra. Vi već dugo godina i radite u vrtićima, tako da imate nekako iz prve ruke taj, možemo reći, tu povratnu informaciju koliko je ista bitna i za njihov razvoj. Kada govorimo o online igricama, one su i danas jako popularne među djecom, jesu li isto toliko popularne i onim predvrtičkoj dobi ili ono rezervirano za opet ove malo starije? Pa kad bi uspoređivali naravno i školsku populaciju i sa predškolskom populacijom, definitivno su školarci oni koji više borave i uključeni su te u online igrice. Možda imamo djecu koja su recimo predškolci između 5. 6. 7. godine koji se nekad možda sa starijom braćom ili sestrama uključuju te online igrice. One same po sebi, mislim, nekad i mediji imaju tu sliku i govore da su apsolutno one su negativne, znači negativna konotacija, nema prednosti. I ja bih se samo tu htjela osvrnuti da on i postoje dokazane nedostaci korištenja online igrica, ali da treba imati na umu da nekoj djeci, to mislim primarno na školsku populaciju jer ipak su mali još, nekoj djeci uključivanje u te online igrice zapravo zna biti odmak od stvarnog svijeta, pogotovo ako možda imaju poteškoća sa vršnjacima, ne osjećaju se prihvaćeni u grupi i onda dođu u tu neku online arenu i tu nađu svoje sigurno mjesto. I to im nekad zaista zna biti ispušni ventil i to je okej za njih i na kraju krajeva tu pune svoje samopouzdanje. Samo je bitno da to sigurno mjesto ne postane jedino sigurno mjesto za njih i da u svakoj situaciji oni ne bježe u to sigurno mjesto. Ono što još jedna prednost online igrica može biti jest i razvoj kritičkog mišljenja, povezivanje s drugima. Vi u nekim igricama morate surađivati sa svojim suigračima. Može doći do razvoja pažnje i pamćenje dokle god se umjereno koristi. S druge strane, čim je to prekomjerno korištenje, onda može doći do poteškoća pažnje i pamćenja. Djeca mogu biti na kraju krajeva izložena i nasilnom ponašanju drugih suigrača, mogu postati znači žrtvom nasilja, a mogu i sami postati agresivniji ili nasilniji. Ne samo u igrici, nego i u stvarnom životu. Pogotovo ako igraju igrice gdje je glavni lik osmišljen tako da do cilja dođe nasiljem. I ako se to nasilje honorira, znači on dobije neku nagradu za to, dijete u svojoj glavi zapravo može stvarati sliku, ok, ako ja nešto želim doći do nekog cilja, moram napraviti to i to, što nije možda ok, ali opravdano, jer eto tako je i moj glavni heroj došao do svoga cilja. Tako da, evo, tu treba biti oprezan u tom prenošenju iz tih video igrica u stvarni život. Kako odrediti tu granicu? I zapravo često puta rekli ste taj bijeg u neki možda nestvarni svijet, zamišljen u svijet mašte. Kako se odvojiti od njega? Nekad neko uči da ni sam ne zna. Da. Izlaz možda. Da. Pa tu treba biti realan. Teško je dijete tu koje je jako zagrizlo u taj svijet jer imamo i odrasle ljude, pa evo nekad i mi. Ja sama sebe uhvatim nekada, toliko sam puno na društvu, ono, ideš samo kroz društvenu mrežu, ništa zapravo toga ne dobivaš, a vrijeme prolazi. Tu definitivno ako primijetimo da je dijete toliko uključeno u taj svijet da zanemaruje svoje školske obveze, da ne spava, da ne jede, definitivno treba potražiti pomoć stručnjaka jer nerijetko je ona potrebna. Da se nekako da podrška ne samo djetetu nego i roditeljima koji žele pomoći tom djetetu. Kao i svemu u roditeljstvu nekako preporuka je imati granicu. Znači dopustiti, ali postavljati određene granice. Koliko vremena smiješ, na koji način smiješ. Čak postoji i onaj PEGI sustav gdje zapravo roditelji na tom sustavu mogu provjeriti preporuke. Aha, ova igrica je za ovu dob i slično. Iako ja bih i tu još stavila naglasak, kao i
kao što je i preporuka za gledanje filmova ili slikovnice, vi roditelji treba to unaprijed pogledati o čemu se radi. Jer nekada smo i mi nepripremljeni, ne znamo šta očekujemo i onda dijete bude izloženo tim nekim podražajima. Koliko je bitno da je i roditelj danas u koraku s vremenom kada govorimo o novoj tehnologiji, recimo primjer malodobno dijete želi otvoriti neku račun na nekoj društvenoj mreži i što onda u tom trenutku tomu odobriti ili ne? Postoji recimo sa strane roditelja jedan strah od možda ili neznanja toga što će se dogoditi kad se to otvori. A opet s druge strane dijete reče, ne znam, svi u školi imaju. Da. Pa to je česta isto situacija, čak mislim da neke društvene mreže uopće nemaju dobnu granicu 18, nego evo, mislim da čak i manja je 13-14 godina. Kažem, s jedne strane, nerealno je očekiva da mi sad djecu maknemo od digitalnog svijeta. Mi živimo u digitalnom svijetu, oni su okruženi, njihovi prijatelji su tamo. I kao u stvarnom životu, kada već otvore društvene mreže, trebamo ih učiti sigurnosti. Kao što ne bih otišao sa nepoznatom osobom koju upoznaš u supermarketu, tako je bitno da je osoba koja si upoznao društvene mreže na tebi nepoznata. Mislim, to možda sad zvuči pre zastrašujuće, ali istraživanje koje je provedeno prije dosta već godina, a ja sad mislim da je čak situacija i alarmantnija, prije par godina nacionalno istraživanje je pokazalo da je jedan značajan postotak mladih osoba, pri tome mislim viši razredi osnovne škole i srednja škola, je otišao na sastanak sa nepoznatom osobom koju su upoznali na društvenoj mreži. Kada se u tom istom istraživanju pitalo adolescente ili mlađe adolescente da li tvoji roditelji imaju profil na društvenoj mreži, neki od njih su čak i rekli da, jeste li vi prijatelji s ne. Znači, generalne preporuke bi bile, ono što ne bi u stvarnom životu, nemoj ni u virtualnom, jer to jest stvarni život, mjere opreze moraju biti jednake, ono što ne bi rekao nekome, jer često anonimnost koje nam nude društvene mreže kroz komentiranja, slika ili tuđih profila, nekako lakša ljudima da kažu nešto što nije baš primjereno, što čak može biti i zločesto i može itekako vrijediti i povrijediti drugu osobu. Tako da nekako uvijek vraćati tu lopticu odgovornosti. Ok, ti si to pisao, ti si to napravio. Čak mislim da su te virtualne mreže, virtualna ta grupe nekad i teže nego one stvarne, kako kažem, uživo klike. Jer ako vi imate, evo, 5 prijateljica koje su se posvađale s jednom prijateljicom i sad se oni danas ne druže. I to je okej. Okay. To je se sad dogodilo, one su se posvađale i svaka ošla svoje kući. Ali ako ti to nešto preneseš na društvenu mrežu, na Facebooku, iz ljutnje napraviš nitko ne voli Ivanu ili mi ne volimo Ivanu i nećemo dati Ivani, to ostane uvijek tu. To je dostupno i kad Ivana ode kući i otvori svoj laptop, to ne prestaje na školskom igralištu. I širi se. I širi se. I dobiva, znači, Ivana još negativnih povratnih informacija ne samo od svojih tu prijateljica, nego i ona cijele škole, ako ne šire. Kada govorimo o igranju, o dječjoj igri, ajmo se vratiti malo na ovu vrtićku dob. Je li se zna dogoditi da, recimo, kad se djeca međusobno igraju, znaju neku određenu osobu izdvojiti iz igre? I što u tom trenutku, recimo, to dijete se osjeća zapostavljeno, nesigurno, kako onda, recimo, ponovno povratiti povjerenje tom djetetu i nekako svih njih zajedno možda kao grupu opet spojiti? Da, i to je nešto što je životno. Mislim, i odrasli imamo te situacije gdje se osjećate nekad izolirano, nije neobično vidjeti to ni kod djece. Preporuka je i u vrtićkom nekakvom okruženju nikad se ne radi samo s tom jednom izoliranom djevojčicom ili dječakom, pa sad mi idemo njega na silu ili nju na silu vratiti u to društvo. Čak nije ni preporuka da odrasla osoba uvijek se rješava, jer onda dijete, ako mi to uvijek radimo u svakoj situaciji, postane i ovisno o nama i očekuju uvijek da ćemo mi biti ti koji će mu pomoći da se uklopi u društvo. Ali ono što se definitivno treba napraviti je osvijestiti i ponovno vratiti odgovornost svim uključenima i govoriti o empatiji. Kako bi se ti osjećao da nisi u ovome, ne znam, da nisi okružen sa svojim prijateljima ili da ti netko ne da. Mislim,
ja ne bih išla u smjeru toga da svi mi moramo biti prijatelji. Znate, ono, često u razredu svi smo mi prijatelji, svi smo mi najbolji prijatelji. Mi moramo biti ok jedni prema drugima, prijateljski nastroj. Mi ne moramo biti prijatelji jer mi nismo ni sa svim svojim kolegama na poslu prijatelji. Ali moramo biti korektni i poštivati. Tako da je u nekom vrtičkom okruženju, naravno da nam je bitna grupna kohezija i naravno govorim kako je svako dijete posebno i svako dijete je jednako vrijedno i trebamo to poštivati i prihvaćati. Ali kad se dogodi to neko na dnevnoj bazi, neko isključivanje, ok, možda nekad i ne treba intervenirati, nego vidite šta je u pozadini toga. Naravno, ako opetovano se neko dijete izolira, da tu treba odrasla osoba koja će možda ući i reći, hej, Ivana je recimo izolirana, i reći, znaš šta Ivana, daj stvarno, daj mi ti skuhaj kavu u toj kuhinji. I onda će vjerojatno i ove druge prijateljice ili prijatelji svejedno doći. Ili će možda reći, ne, mi nećemo, nama je to glupo, što je isto očekivano i to je svakodnevno. Ali na taj način nekako dati Ivanine važnosti, da Ivana kroz onda svoje podizanje samopouzdanja zapravo bude ok i s tim kad se dogodi to izoliranje i da ona može doći reći, ali ja bi se stvarno igrala s vama. Jer imamo djecu koja su po prirodi više distancirana jednom, ih neko neće pozvati u igri i ono će biti samo ono, sa strane, neće prići. Pa ajmo osnažiti utoliko nju, ali na grupnoj razini raditi, ne u tom konkretnom slučaju, sad ćemo mi razgovarati zašto Ivanu ne puštate u igri, nego u nekim drugim situacijama, kroz slikovnicu, kroz razgovor, kako se ljudi osjećaju kad su sami. Bitan je sigurno taj jedan pristup i način komunikacije s djecom. Što u situacijama kada se roditelji, pa možemo reći, umiješaju u dječje svađe i dječju igru? Da. I to isto je nešto što je životno i očekivano i nije neobično. Zato što mi odrasli, pogotovo u današnjem svijetu, to je nešto što se promijenilo u odnosu na prije. Jako nam je teško prihvatiti da su djeca i tužna, i frustrirana, i ljuta. Pa često želimo odmah riješiti te sukobe. Ono, ok, oni se sad svađaju oko te lopte. Ajde, ono, ajde se dogovoriti ili sad uzimam loptu pa se niko neće igrati. Ono što sam možda ispomenula i na početku razgovora, time mi zapravo oduzimamo tu mogućnost da oni sami nekako razviju tu vještinu rješavanja sukoba. Nekad, s obzirom da su mali i možda nisu imali model od kojeg bi vidjeli kako riješiti sukob, pa možda intervenirati, pa ih pitati, ok, vidim ti želiš loptu, je li ti želiš loptu, ok, kako se vi možete dogovoriti, a da se možete zajedno igrati, možda im samo na taj način dati ideju. I ako on kaže, ne, ja se ne želim s njim igrati, ja se želim sam, jel ti je okej da se on igra 5 minuta sam pa da se ti igraš? Ne, i ja se želim igrati 5 minuta. Okej, moramo se dogovoriti oko te lopte. Imate dvije opcije, hoćete se igrati ili da svako se igra sam ili da loptu sad stavimo, na, ne znam, 10 minuta tu pa da se onda pokušate dogovoriti ili da se igrate nečega drugoga. Znači dati opcije, opet smireno pristupiti tome jer mi smo i modeli. Mi, govorim, i roditelji i odgojitelji koji su u svakodnevnoj komunikaciji sa tom djecom. Po vama, po vašem mišljenju, koji je vama nekako najveći izazov u poslu danas s djecom? Najveći izazov danas u odnosu na djecu s kojom radim u vrtiću jest manjak vremena, a veliki broj djece. I ako vi želite zaista upoznat svako dijete i njegove specifičnosti, vi to trebate željeti i trebate imati vremena. To nije samo moj problem, to je problem većine kolega s kojima razgovaram. Tako da, evo, ja osobno i radim na tome da se stvorim što više kvalitetnog vremena za svako pojedinačno dijete, ukoliko dijete ima za to potrebe. Ali isto tako oslanjam se na odgojitelje koji zaista vole svoj posao, rade svoj posao s ljubavlju i pružaju djecu koje su u njihovim skupinama ono što ta djeca trebaju. Tako da, evo, taj manjak vremena bi nekako stavila kao nešto što me možda najviše opterećuje i onemogućava da radim, da ostvarim sve ono što bih htjela, ali s druge strane toliko je tih dobrobiti i dobiti za mene da se tu nekako možda si sfrustiran i malo se gubiš energiju, ali onda se napuniš na nekom drugom mjestu. Nekih 7 godina ste, li tako, u dječjim vrtićima. Kad ste došli pa do danas, da. Sigurno vam se dosta toga i promijenilo. Što možda, koja je najveća promjena koju ste vi vidjeli i nekako u vašem radu, negdje gdje ste vi najviše, gdje se sjećate nekako
neću reći najzahvalnije, ali nešto što smatrate svojim uspjehom ovih 7 godina? Da, puno se toga dogodilo u 7 godina. Ono što je možda neki za mene teži trend je da postoji, odnosno identificirano, je sve više djece sa teškoćama u razvoju, bile one prolazne ili dugotrajne, bile one emocionalne ili ponašajne, i samim time je potrebno i više vremena za bavljenje djecom, a to je ono što, evo, što kako vrijeme prolazi, vidim da mi je sve manje vremena, to jest nedovoljno vremena, ali mislim da jesam na kraju krajeva ponosna na odnos koje sam razvila ne samo s djecom u vrtiću, nego i sa njihovim roditeljima, i nekako taj rad s roditeljima je nešto što jesam, na šta jesam zaista ponosna, jer je neposredan, povratne informacije su takve da roditelji hoće, žele, cijene, bave se time, rade ono što govore, što uče, i naravno rad sa odgajateljima. Hvala vam puno što ste bili naša gošća. Nadam se da će opet biti prilike kad ćete nam doći u studio. Hvala lijepo na pozivu i vidimo se sljedeći put. A vi, dragi gledatelji, ostanite uz program Dubrovačke televizije. Želim vam ugodan nastavak večeri.